Dobar dan svim novinarima. Završio je prvi sastanak pregovaračkog odbora Vlade Republike Hrvatske i sindikata javnih službi. Vrlo jasno smo i konkretno postavili zahtjeve da ovi pregovori ne mogu trajati isto kao što su trajali prošli. Podsjećam vas da smo pregovarali za onaj prvi rast od 4% više od 5 mjeseci. Sada je situacija doista krucijalna, svakim danom udar na plaće zaposlenika i vrijednost same plaće zaposlenika pada. Zaposlenici su također toga itekako svjesni. Svi smo svjesni koliki je rast inflacije, koliki je prihod državnog proračuna i mislim da je vrlo jasna startna pozicija. Stoga smo kao sindikati inzistirali da nema odugovlačenja ovim pregovorima, s čime se složila i vladina strana. Tako da možemo reći da smo danas definirali dva zajednička zaključka. Prvo je znači da pregovori moraju ići ubrzanim tempom kako bi rast osnovice zaposlenici u javnom sektoru već imali sa 1. listopadom i to je vrlo važno. A drugo je isto tako da u ovim pregovorima nećemo imati obuhvaćeni zaostatak, to jest razliku samo osnovice za 2022. godinu, nego da se unutar ovih pregovora pregovara i za rast osnovice za 2023. godinu. To je vrlo važno zato jer moramo završiti pregovore do početka donošenja državnog proračuna, vremena je malo, zahtjevi sindikalne strane su objektivni, imaju uporište u ekonomskim pokazateljima, sukladno i samo potpisanom temeljnom kolektivnom ugovoru. Znamo da jedna i druga strana mora imati ekonomske izračune. Danas smo ukrstili svoje argumente, no konkretnu ponudu Vlade Republike Hrvatske definitivno očekujemo na sljedećem sastanku koji će se održati u četvrtak.